Mir vama, dragi gledatelji, dobro došli u razlog nade četvrte vasmene nedjelje, nedjelje duhovnih zvanja. Čujmo riječi iz Svetog Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme reče Isus, zaista, zaista kaže vam, god u ovčinjak ne ulazi na vrata, nego negdje drugdje preskače, kradljivac je i razbojnik. A tko na vrata ulazi, pastir je ovaca. Tome vrata otvara i ovce slušaju njegov glas. On ovce svoje zove imenom pa ih izvodi. A kad ih sve izvede, pred njima ide i ovce idu za njim jer poznaju njegov glas. Za tuđincem dakako ne idu, već bježe od njega jer tuđinčeva glasa ne poznaju. Isus im kaza tu poredbu, ali oni ne razumiješe što im htjede time kazati. Stoga im Isus ponovno reče, Zaista, zaista kažem vam, ja sam vrata ovcama. Svi koji dođoše prije mene, kradljivci su i razbojnici, ali ih ovce ne poslušaše. Ja sam vrata. Kroz zametko uđe, spasit će se. I ulazit će, i izlaziti, i pašu nalaziti. Kradljivac dolazi samo da ukrade, zakolje i pogubi. Ja dođem da život imaju, u izobilju da ga imaju. Dragi gledatelji, dragi prijatelji, danas na četvrtu Uskrsnu nedjelju ili nedjelju dobrog pastira dolaze mi slike iz djetinstva kako su prije domovinskog rata na moju banovinu dolazila velika stada ovaca predvođeni svojim pastirima s prostora današnje Bosne i Hercegovine. I sjećam se kako smo mi kao malena djeca promatrali te prizore. Bilo nam je to lijepo vidjeti tolika stada ovaca, ali s druge strane promatrali smo također i pastire. Pitali smo se, ma ko su ti ljudi? kad iz daleka prate tolika stada, vidjeli smo da spavaju među svojim ovcama, posebno da brinu o onim najslabijima. I tu sliku duboko pamtim u svome srcu. Također sam primijetio, e, pastiri su bili različiti među ovcama, dakle više stada, bilo je zajedno kao jedno veliko stado i kada bi pastir počeo govoriti, njegove ovce bi mu prilazile. I kada sam čitao ovaj evanđelski ulamak, onda sam se upravo osjetio te slike kako Isus kaže, ovce moje slušaju glas moj. Vidite, braćo i sestre, Isus je jedini dobri pastir povijesti. Kako to znamo? Pa On je došao da mi život imamo. On je došao da život svoj dade poradi nas. On je pastir koji nas ne hrani nekom hranom nego isus je pastir koji nas hrani svojim tijelom i svojom krvlju ohvala oh, ti gospodine što si došao u ovaj svijet da ljude raspršene po grijehu sabereš u jednu svoju obitelj isus nam kaže u današnjem evanđelju kako je on vrata ovcama poznato nam je da ovčinjak ima uvijek samo jedna vrata a da okolo je sve dobro ograđeno zašto da ne bi došle krvološne životinje ili da ne bi došli kradljivci. Dakle, to nije znak ograničenja, nego sigurnosti, blizine i prisnosti. I zato Isus kaže, ja sam vrata. Isus je jedina vrata spasenja ljudske povijesti. Kaže Papa Franjo, čuvajte se vračara, čuvajte se gatara. Danas postoje različiti glasovi, koji privlače i ponude su vrlo zamamne, ali, kaže gospodin, mnogi od njih su kradljivci, lažljivci, jer su došli da zakolju, da opljene, a ja sam došao da život imate. Evo, Isus je dobri pastir naših duša koji nas želi dovesti u svoje vječno kraljevstvo. Mi znademo da po posljedici grijeha čovječanstvo je raspršeno i udaljeno iz raja, ali po Kristu i s Kristom i u Kristu mi imamo tu sreću da se možemo vratiti u izgubljeni raj, da možemo biti sretni svu vječnost ako slušamo Isusa. U mnoštvu glasova koje danas čujemo i zavodničkih glasova, pitamo se, ma koga slušati, koga slijediti? A Otac nebeski u važnim prizorima i života svoga Sina Isusa Govori nam, njega slušajte, on je sin moj, on je došao da vas, da vas spasi. Draga braćo i sestre, dragi prijatelji, Isus, dobri pastir, tako je zamislio svoju crkvu po naumu i u sili duha svetoga da zove svoje bliske suradnike, da između mladih u ome svijetu poziva neke da mu budu posebno blizi i da nastave njegovo dijelo do onog trenutka kada će se on na koncu povijesti vratiti. I zato danas slavimo Nedjelju duhovnih zvanja. Imamo, evo nedavno sam to pročitao, preko 400.000 svećenika na cijelome svijetu. Što to znači? Da su svećenici u povijesti produženi Isus da Isus čini djela svoja po svećenicima, da oprašta grijeke po svetoj ispodi, da po rukama svećenika Isus dolazi među nas u svetoj Euharisti i tako kao dobri pastir hrani naše duše da se ne umorimo na putu do vječnosti ili da ne povjerujemo napasnicima koji nas hoće odvesti sa njegovog puta. I zato ova nedjelja pred nas posebno stavlja molitvu za duhovna zvanja. Evo, braćo i sestre, nedavno sam čitao jednog sveca koji kaže kako je svet svećenik najmoćnije biće u ome svemiru. I onda osjećamo i vidimo koliko su svećenici danas napadnuti na različite načine, ali od, uvijek od istog izvora koji se zove zli. I mi zapravo želimo svojim molitvama zaštititi živote naših pastira kako bi bili što slični Isusu dobrom pastiru jer sve djelovanje crkve može se izraziti jednom riječju pastoral dobri pastir pastoral svećenici bi i sva duhovna zvanja redovnici i redovnice u svom srcu trebali nositi onu duboku čežnju s kojom je Isus došao na ovaj svijet da se ljudi spase da upoznaju Isusa i da po Isusu dođu do Oca. I kako je to važno, braćo i sestre, znademo da postoje u svijetu pa i u crkvi antireklame za duhovni poziv, jer neprijatelj želi skrenuti taj Boži put u krivom smjeru, ali on to neće uspjeti. Zašto? Zato što je Isus dobri pastir jači, jer on je jedini dao život svoj, da se mi spasimo. I zato treba nam biti u srcu i u molitvi život naših pastira, život naših svećenika. U e, na tom tragu rekao bih vam jedan primjer kako je moj jedan dragi subra danas svećenik, a onda se pripremao za svećeničku službu. Jedne nedjelje ušao u Zagrebačku katedralu prije potresa da kako i vidio je jednu osobu, stariju osobu, vrlo skromno obučenu. Imala je toliko zakrpa na svome odijelu, a onda ga je još više pogodilo e, kada je pogledao da na svojim nogama nema cipele, nema obuću, već je ta obuća na, načinjena od krpa, od dronjaka. I kada je on to gledao, promatrao, vidio je da ona želi dati milostinju u škrabicu u katedrali da kako da se začudio i pitao, pa ona je tako siromašna, kako će još dati nešto za milostinju. I tamo su postale različite škrabice. Bila je za obnovu katedrale, kruk svetog Ante. I ona je u jednom trenutku ubacila u jednu treću škrabicu i polako se udaljila, a tako je skromno izgledala i on je prišao baš da vidi koja je to škrabica i tamo je pisala škrabica na škrabici za duhovna zvanja i rekao je on ma gledaj u 21. stoljeću jedna osoba ide bosa da bih ja bio svećenik toga je duboko pogodilo braće i sestre nas svećenike duboko pogodi kada osjećamo da smo u vašim molitvama da smo u vašim srcima kako bismo ostvarili svoje zvanje i ono poslanje na koji nas Isus poziva u našem vremenu, u našem dobu. Čas mi je što baš ove nedjelje, nedjelje dobrog pastira mogu govoriti vama kao duhovnik budućih mladih svećenika. Evo molimo im da u ovom vremenu koje ne pogoduje klimi zvanja da budu ustrajni na svom putu jer nam trebaju bez svećenika nemamo Isusa kada ne bi bilo svete mise ne bi bilo crkve i zato vidimo koja je uloga svećenika koja je uloga pastira koji su Isusova produžena ruka u ome svijetu za naše duše i zato su duhovna zvanja u ome svijetu boži dar za crkvu ali boži dar za svijet koji treba ići prema svome izvoru koji je sam gospodin i zato molimo za duhovna zvanja znate znak da je jedna zajednica kršćanska dobra da je jedna župa dobra jest dvostruk ako u jednoj župi imamo dobrih obitelji i ako imamo duhovnih zvanja evo danas na nedjelju Isusa dobrog pastira želim vam da vaše zajednice budu takve molite za vaše pastire i molimo za dobra i sveta kršćanska i duhovna zvanja koji se danas posebno spominjemo sve mogući bože ti u svakom vremenu izabireš i pozivaš ljude da nasljeduju tvoga sina isusa krista s pouzdanjem te molimo, obnavljaj svoju crku snagom Duha Svetoga i daruj joj svetih svečenika, redovnika i redovnica, koji će riječju i životom svjedočiti tvoju dobrotu i blizinu. Probudi u našim obiteljima otvorenost i ljubav prema životu, da postanu plodno tlo novih duhovnih zvanja, dodirni svojim pogledom srca onih koji te traže oblikuj ih božanskom milošću usadi u njih nesebičnu želju za služenjem braći i sestrama te za potpunim predanjem tebi našoj radosnoj nadi koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova Braćo i sestre, hvala vam što ste bili dionici još jednog razloga nade i Bog vas blagoslovio.